Počinjemo dolaskom kadeta kadetske vojne Predrag Matanović na strojilište, uspijevanje kadetske koračnice. Kroz svečani pozdrav kadeta starijeg naraštaja vojnih studijskih programa koji im simbolično daje počast, ali i dobrodošlicu u kadetsku bojnu Predrag Matanović, na strojilište ulazi zapojednik satnije, satnik Daniel Stepanović i nositelji zastava. Završetkom studija vojnog pomorstva stječe se naziv sveučilišnog magistra vojnog pomorstva, smjer vojna nautika ili smjer vojno brodostrojarstvo. Potpisivanjem ugovora o školovanju i današnjom prisegom, ovi mladi ljudi službeno postaju kadeti i kreću na višegodišnji put školovanja i obučavanja kako bi postali najvrsniji časnici Hrvatske vojske. Kapu! Sini! Hvala! Dobar dan! O, zdrav! Kapu, uzmi! Nade! Bo! Opšni korakom! Tu! Paj! Prisežem da ću se obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Kadetkinje i kadeti, čestitam vam na položenoj svečanoj prisezi. Jednako kao što je prisega kratka i moja poruka vama će biti kratka. Čuvate Ustav, čuvate zakon, izabrali ste težak, zahtjevan, ali isto tako i lijep, uzbudljiv život. Vaš primarni zadatak je obrana Hrvatske, njezinog Ustava i zakona, kao što prve riječi prisege kažu, njezine teritorijalne cjelovitosti, integriteta, suvereniteta, njezinih granica, njezine demokratski izabrane vlasti njezinog stanovništva.